Rak debelog crijeva je jedan od najgorih bolesti modernog čovjeka. Drugi izvor ili uzrok raka u praktično svim razvijenim zemljama svijeta enormno se popeo zadnjih 10 do 20 godina. Sve je uzrok loš način života, loša prehrana, konzumiranje kemijskih sintetskih lijekova. To sve mi ubacujemo u želudac, tanko i debelo crijevo i nije čudno da rak debelog crijeva je toliko katastrofalan. Zato vam želim danas napomenuti koji su rani simptomi raka debelog crijeva, da ih ne daj Bože ako ga već imate primijenite u ranim fazama, pa da onda možete to prijevremeno i na vrijeme početi rješavati. Možemo reći da mnogo puta rak debelog crijeva u ranim fazama neće uzrokovati nikakve primjetne simptome. Ali jednom kada se proširi i napreduje, može početi mijenjati način na koji se formira stolica, te kako se hranjive tvari apsorbiraju i način na koji drugi organi funkcioniraju. Postoji li bol povezana sa rakom debelog crijeva koja bi vas mogla upozoriti na problem? Neki ljudi s rakom debelog crijeva osjećaju bolove u trbuhu, iako ne osjećaju svi, što je kasniji stadij raka debelog crijeva. Vi ćete imati sve ove simptome koje ću malo kasnije napomenuti. Problem je, kao i svim tim katastrofalnim bolestima, mi loše živimo desetljećima. Samo jedemo lošu hranu, imamo prekomjernu tjelesnu težinu, pod stresom smo, pod nesanicom i onda uzimamo enormne količine lijekova. I naše tijelo to može do jedne razine to apsorbirati i braniti nas, jer naše tijelo to na kraju krajeva može. Međutim, jednog dana kaže da naše tijelo je sad više dosta. Nakon 10-20 godina matletiranjem ja više ne mogu funkcionirati. I onda se počinju stvarati problemi na svim mogućim organima, tako i na tankom i debelom crijevu i problem nastanke raka debelog crijeva. Problem je što u najvećem broju slučajeva dok se ne počnu manifestirati simptomi, vi to ne primijetite, kad dođete prvi puta i vama se dijagnosticirate rak debelog crijeva, to bude katastrofa. Zato vodite računa, primjećivati rane simptome bolesti, to je ključ u svemu tome. Možemo reći da će biti prije svega promjene u radu crijeva, dugotrajni proljev, zatvor ili sužavanje stolice koje traje nekoliko tjedana su simptomi raka debelog crijeva. Promjene u crijevnim navikama i konzistencija stolice, kao što su proljev, zatvor i sužavanje i stanjivanje stolice su jako očistali. Neki ljudi doživljavaju naizmične napadaje zatvora, a zatim proljeva. Ovi simptomi s vremena na vrijeme pogađaju gotovo sve, a ovi problemi sa stolicima, proljev, zatvor, tanka, duguljasta stolica i to kada traje više tjedana, to je alarmantni simptom raka debelog crijeva. Normalno da će biti problemi sa stolicom, jer ima, ne daj Bože, neki od osoba rak debelog crijeva. Prisutnost svjetla ili tamne krvi u stolici može ukazivati na krvarenje u crijevima. Grčevi, nadozost ili bolovi u trbuhu bez jasnoga uzroka. Naglo mršavljenje, bez promjena prehrane ili tjelesne aktivnosti. Zbog kroničnog gubitka krvi može doći do anemije, što uzrokuje umor i slabost. Mučnina ili povraćanje, promjene apetita i osobe sa rakom debelog crijeva često imaju nizak broj krvnih stanica i razvijaju nešto što se naziva anemija. Možete imati kronični umor, moždanu maglu, žutica, žutu boju kože, očiju kada se to sve počne metastazirati. Ključ je da shvatite, moji dragi gledatelji, jedini način da mi to išta preveniramo će biti zdrav način života i korištenje prirodnih lijekova. Mi ne možemo se osloniti na to da mi potpunosti ignoriramo zdrav način života, što najčešće radimo, i onda očekujemo da ćemo čudesnim kemijskim lijekovima sve izliječiti. Ajmo vas molite, dragi gledatelji, računa o ovome. Rak debelog crijeva i ovi simptomi, ako ste išta primijetili, odete kod svojih liječnika i zatražite pretrage ili odete nekakve privatne prakse, nego vam se napravi dijagnostičke pretrage, pa da potvrdite ili opovrgnete ovu tešku katastrofalnu bolest. Čim prije shvatite da imate rak debelog crijeva, to će se moći adekvatnije rješavati. Čim je bolest i ignoriranje simptoma bude traje duže vremenski period, bolest se proširuje i onda kasnije u najzadnjim fazama bolesti dolazi do onih najgorih rezultata. Moji dragi gledatelji, ukoliko vam se ovaj videozapis svidio i ukoliko želite pomoći nekoj drugoj osobi, molim vas ovaj videozapis podijelite sa drugima, jer je ključno da ove informacije dođu do što je veći broj osoba, a to bi bilo bitno ako želimo pomoći našemu svijetu. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalan način liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvom, liječim i pomažem tisućama osoba
diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanja. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi moji dragi gledatelji koji imaju dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje vas čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 9179 200. Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, što je prva knjiga, i druge knjige dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio i Čudesni prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste same slušate iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijelog svijeta i mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja i nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodni i siguran način.